Krenuli ste za Italiju, za Napoli, jel? Da, bilo je to 69. godine, kad su svi glazbenici maštali o tome da će u nekoj ekipi doprijeti nekako do Njemačke. I naći neku gažicu na kojoj će dobro zarađivati na taj način i baviti se glazbom i živjeti od glazbe. No, mi nismo bili, na sreću nismo bili te sreće. Mi smo bili bolje sreće. Mi smo u Dubrovniku svirali Hotel Splendid, u baru Hotela Splendid. Tamo je bio gost jedan gospodin iz Italije, Renato Pacifico se zvao. On je nas vidio, vidio naš show, jel? I rekao, vi meni trebate, ja imam veliki klub u Napolju, bit će vam krasno, povjerujte mi, dođite i tako. Koliko vas je onda bilo? Bili smo četiri u Beču, ja? I između ostalog bili smo ja i Goran, jel? To je, to je bio prvi bend koji je dobio posao, dobar posao, jel? Kako ste se zvali, se sviđate? A, zvali smo se Kodeksi. Kodeks. Da. Prema smo oba dvojica došli u bend koji je već pod tim imenom postojao. Aha. Jel? Gitarista je bio glavni čovjek, ja sam ušao unutra kao pjevač, a Goran kao basist. I tako otišli smo, da ne dužim puno, otišli smo u Napolj, živili smo skoro godinu dana u Napolj, svirali smo u tom prekrasnom klubu, u tom dijelu proljeće. Onda smo preko ljeta dobili angažman na otok Iskija. Iskio, tamo smo svirali u nekoliko krasnih klubova. I mogu reći da mi naravno nismo bili kao glasoviti bend, jel? Mi smo za Talijane bili nešto čudnovato jer smo bili iz slavenskog govornog područja, nisu nas nikad mogli ništa razumjeti ako mi to nećemo. A mi smo pomalo učili talijanski, ja smo im postali dragi. Svirali smo svjetske hitove, jel, tog trenutka, sve što je bilo u svijetu popularno i to. A smo se učili na neki način profesionalizmu, učili smo se da rock'n'roll može postojati, da se od rock'n'rolla može živjeti. Što kod nas baš nije bio slučaj, ni tad, niti dosta godina poslije. Možda se ja skroz u krivu, ali nisam primijetila da je Bijelo dugme poslije imalo utjecaj toga Napolja. Dakle, da je imalo nekakav utjecaj talijanski, niste se ni malo išli u tu kanconu, dakle, to ne. Je bio. Ne. Ne, mi smo jedino u Italiji za ljubav gazde lokala, obično morali svirati La Tarantela. Aha. To je kao kod bi smo kod nas svirali Linđu. To smo morali svirati, to je kako god smo koncipirali show, on je uvijek bio sastavljen od na neki način svjetskih hitova koje su pjevali Joe Cocker, ne znam, Eric Clapton i takve vrste bendovi. Ovoga, ipak smo u jednom trenutku kao vrhunac show morali svirati La Tarantela. A taj jug Italije inače je bio, više je on za etno, više je on za narodnjake, ne naše. Ne kao neki oblik cajke, ono je. Da. Međutim, mi smo svirali njihovim gostima. I Napolj, Iskija i Capri, to su bilo područja sa milijun gostiju iz zapadne Europe. Tad su Iskija i Capri bili možda najpopularnija ljetovališta ili otoci najpopularniji za ljetovanje, to je kraj 60-ih, početak 70-ih. Njihove su popularnosti poslije pale. Jadranska obala je dobila puno na značaju, jel? Ali taj naš period boravka u Italiji nas je naučio kako se profesionalno radi u glazbi, što moraš napraviti da bi se dopao ljudima, kakva predstavu moraš imati. To smo naučili. Dakle, nismo morali biti statični bend koji stoji u kutu negdje i svira za potrebe gastarbajtera. A taj odnos sa ljudima na ulici, kad ste imali slobodno vrijeme i vi, ekipa između sebe, kako ste se slagali, kako ste to vrijeme provodili? Mi smo se odlično slagali. Jer mislim, Napolj isto raja, ono što je Sarajevo, to je i tamo na neki drugi način, ali ipak je. Je, ali je činjenica da smo mi prvo, kad smo došli u Italiju, se ipak osjećali da dolazimo iz Provence. I morali smo se držati zgusnuti, bili smo jako blisko vezani i puštali smo u naše društvo da uđe poneki Italijan koji nam je izrazio to da mu je drago što nas je upoznao i tako. Onda smo... Pa čovjek to... je mlad, nosi određene komplekse. Ja. I to smo druženje naravno lijepo iskoristili. Oni su nas naravno proveli na svim lijepim mjestima koje Napolj pruža, povijesno gledano. Ja. Tad smo prvi put bili na Vulkanu, gore na vezu, oni su nas vodili u Ercolano.
A to su bili, da kažem, turistički naši doživljaji. Ali taj izazov života na zapadu, a na zapadu na kojem nema Slovena, nema gastarbajtera, nego se živi na neki način u jednom okruženju koje je jako pod utjecajem Amerike, obzirom da je Amerika u to vrijeme i danas imala svoje baze od Napulja do Rima na Sredozemlju. Dakle, bilo je puno američkih vojnika i u civili i u uniformi. I to je društvo naravno tražilo od nas da sviramo savremenu glazbu tog vremena i mi smo takvi bili. A to smo se dobro naučili. I po povratku doma smo primijenili ta znanja i ta iskustva. Zato je naša glazba bila bitno različita. Od samih početaka bila bitno različita od onoga što se na ovom području nudilo slušatelju. Kako ste se družili sa običnim svijetom? To me interesira. Jako nam je blizak. Taj svijet u Italiji nam je bio jako blizak. Jeste živjeli u hotelu ili ste živjeli negdje u iznajmljenim stanovima? Ne, mi smo živjeli u hotelu, to krasno. Možda najljepšem hotelu i danas je taj hotel dolje jedan od najljepših. Na obali je mora. Ja sam za 40. obljetnicu boravka u Italiji bio dole sa obitelji. Ali zanima me zašto? Zato što jednostavno vi ste došli iz kraja koji nije sterilan, znate, koji niste, ja vas ne zamišljam da sjedite u nekom hotelu, pijete neke koktele i da vas ne interesira što je na ulici vanka. Plus toga bili ste mladi, željni puno novih stvari, jel? Stjecajmo konci, taj hotel je isto bio u vlasništvu našeg menadžera. On je bio vlasnik kluba u kojem sviramo, to je bilo u podrumu hotela, tako da smo mi zapravo tu boravili poslovno, angažiran tako da nam je tu smještaj ishrana i sve ono. Ali smo malo vremena provodili u biti u hotelu. Mi smo jutro rano odlazili van i sa ekipama hodali po tim mjestima koja pripadaju Italijanima. Naravno, trebalo je biti na oprezu. Ipak smo i došli iz grada, iz Sarajeva, koji je bio na određen način vrlo siguran grad. Bez ikakvih rizika ste se mogli upustiti u druženje, pa i danas se mogli. Nije bilo, da. Ipak, živjeti u Napolju, u takvom jednom gradu, nije baš bilo jednostavno. Da ne kažem da te mogu pojesti mrak, ali nije bilo zgodno ući. Moje iskustvo Mediterana govori da je Južna Italija, uključujući Napolj, najopasnija sredina u kojoj sam ja bila.